Eto, inače sam okulinka. Počela sam se baviti sa slikarstvom, pišem pjesme. Eto, imam velike ciljeve pred sobom. Prvu izložbu sam imala u 12. mjesecu u Zagrebu. Sljedeća izložba mi je 23. veljače u Ogulinu, gdje me zaista to veseli i radujem se toj izložbi zato što će biti namijenjena u humanitarne svrhe za djecu sa posebnim poteškoćama i invaliditetom. Sljedeća je izložba u 4. mjesecu u Puli. Onda se pripremam za Pariz gdje ću i tamo imati izložbu i u 7. mjesecu u San Francisco. To je što se tiče izložba. I dalje se nižu mnoge slike koje su stvarane u pojedinim situacijama i na pojedinim mjestima gdje me zaista to diže i gdje se osjećam dobro. Inače, mogu se pohvaliti, mogu biti ponosna na to što sam postala počasni tim doktorice Legac. Prošli vikend sam sudjelovala i bila prisutna u životnoj školi doktorice Denise Legac, life coach, gdje sam puno naučila i gdje sam se osjećala zaista dobro. Što vam donosi škola, life coach škola doktorice Legac? Pa donosi mi jedno veliko iskustvo, jedan veliki napredak u poslovnom planu, gdje mi je zaista otvorilo i otvorit će mi mnoge puteve, gdje sam naučila mnogo toga, gdje sam se osjećala ugodno, hrabro, vrijedno i snažno i vjerujem da će me ta škola poticati. Kako se ta edukacija očituje na vaš svakodnevni život, odnos sa partnerom, odnos sa djecom, odgoj djece, na primjer? Pa odnosi se tako da je počelo sve jednostavno nekim drugim tokom. Više je organizirano, više je kvalitetnije, odnosi su postali kvalitetniji, gdje me moj partner zaista podržava, gdje je ponosan na mene, gdje se ja osjećam ponosno. Djeca, Lara recimo, ona isto zna reći, mama, pa ti ćeš raditi, pa ti ćeš putovati po svijetu, bit ćeš uspješna, vidim da joj je drago. I jednostavno odrazilo se tako da zaista to je jedan veliki korak prema mom cilju, znači prema poslovnom planu gdje ću uspjeti, gdje ću to uspjeti prezentirati i vjerujem da ću... Hoćete nam malo reći o vašim jezicima, kako je to bilo sa vašom blokadom engleskog jezika, pa onda nehtjenjem učenja engleskog jezika i kako ste u biti ušli u Life Coach Akademiju, to jest onaj dio edukacije gdje Life Coach Akademija doktorice Denise Legac producira čak i mogućnost da se uči engleski, francuski, španjolski, talijanski jezik uz pomoć između ostalog i hipnotskih tehnika. Pa mi malo recite o tom iskustvu, kako je došlo do toga da se vi koja niste bili nikad motivirana za tako nešto, motivirate za tako nešto. Pa isto razgovor s doktoricom Legac, ona mi je puno puta znala reći Natali, engleski malo učiti, pa francuski, to je meni to uvijek bilo negdje tam daleko, zaista nije bilo ni motivacije, niti volje, ni ništa. Onda u prvom mjesecu, pred nekih 2 tjedna je bila obiteljska postava gdje sam isto sudjelovala i to je zaista jedno isto prekrasno novo iskustvo gdje sam zaista puno tog osjetila, naučila, ali što je najbitnije i zavolila engleski. To su osjećaji koje je jako teško opisati i koji su zaista toliko veliki, snažni, gdje su prodrli znači u dubinu mene i taj engleski se našao znači u meni, zavolila sam ga. I kad sam to rekla doktorici, zaista doslovce sam skočila, rekla sam, hej, halo, ja volim engleski, želim učiti engleski, želim učiti. To je zaista bilo nešto jače od mene, što je samo izišlo iz mene i gdje sam se ja osjećala onak sretno i zadovoljno. I jednostavno tako kroz razgovor
smo pričali o engleskom i evo imamo isto tu čast da kod doktorice Denise Legac se može puno toga naučiti, pa tako isto i jezici gdje možemo učiti i francuski, i engleski, i italijanski, i španjolski. Kako se zove vaša edukatorica koja sudjeluje u Life Coach Akademiji, to jest jezičnom dijelu? Marijana Čorluka, jedna vrlo, vrlo draga, simpatična osoba. Kako to izgleda, ta edukacija? To je jako lijepo izgledalo, ali hoću još samo prije toga reći da kad mi je doktorica rekla ništa Natali, u subotu imate engleski i francuski, meni je to bilo ok, ko da idem uzeti svoje plate, idem slikat, to super, bit ću sretna, ponosna, jedna slika više, u biti jedan jezik više o meni, ili 5 riječi. I kad smo došli kod doktorice Legac, kad smo imali sate engleskoga, bilo je vrlo zanimljivo. Gospođa Marija Čorok je jedna specifična i posebna osoba koja je, što je za mene jako bitno, imala jako lijep pristup. Znači imala je pristup, nije bilo kao u školi, nije bilo napetosti, nije bilo ti to tako i tako. Bilo je zaista spontano, što sam i ja osjetila i tražila sam da se napravi takav tip učenja jezika, da više bude zaigrano, da bude kroz prezentirano, znači opušteno, da nema onog presinga. Znači hodali ste po učionici, dirali ste vrata ako ste govorili o vratima. Rekla je za stol, Natali, ovo je stol, table, pokazivala je rukama, dodirivala je to, boje, recimo slike su bile tu što sam to savladala, boje i brojeve, ajmo reći, to sam zaista mi je ušlo onaki, tu ga osjetim, ponosna sam na to, jer to je prvi sat bio gdje sam puno riječi naučila i kad smo slike opisivali, onda mi je rekla, ok Natali, idemo sada boje, onda ona mi je rekla pink, to je ta boja, onda mi je objašnjavala, u knjigu je uzela rukovoj buk, i tako, znači sve vizualno. Pa vi ste za jedan sat puno toga naučili, sve vam je ostalo. Da li je moguće da ste nakon sata sve zapamtili, da uopće ne morate ponavljati na neki način? Pa, znate kako vam to izgleda? To vam izgledalo je tako, kao da ste pojeli najfinije voće koje vam ostaje u vama i osjetite taj okus. Ja ga još i sad osjetim i meni te riječi su ostale u glavi koje, vjerujem i znam, neću zaboraviti. Kao i to voće, uvijek ću se prisjećati tih riječi i one će tu ostati, sad ću ih samo nadopunjavati, znači širit ću na tome i eto, jedno veliko iskustvo, prelijepo iskustvo i zaista Marija Čoroka je jedna posebna osoba koja je ušla tu, znači što je bio veliko zakočenje kod mene i ajmo reći neki revolt bi ja to nazvala prema profesorici koja mi je prije predavala engleski, koja me zaista full ponizila i zablokirala je taj engleski koji sam mrzla, a ona ga je uspjela je ući, kao što je doktorica Denisa uspjela ući u dubinu mene, tako je ona ušla u dubinu engleskoga. Znala je kako s menom krenuti učiti engleski. U jednom trenutku sam se osjećala kao ono malo dijete u vrtiću, ok, došla je teta, teacher iz engleskog i sad ćemo mi vježbati engleski malo, imat ćemo loptu pa ćemo se malo poigrati. Evo, tako sam se jučer osjećala. I vjerujte mi, jedan jako lijep pristup engleskom. Znači vi ste imali iskustvo Life Coach Akademije, Life Coach škole, doktorice Denise Legac, to jest tog jednog jezičnog dijela.